HNS je 2000. sam, a 2005. sa partnerima kandidirao pobjednika na predsjedničkim izborima. HNS će to učiniti ponovo. Rejting i gospođe Pusić i moj otvaraju realan prostor za kandidaturu na predsjedničkim izborima i za pobjedu na tim izborima. Sa legitimacijom potencijalnog kandidata sa nešto boljim rejtingom i sa odgovornošću predsjednika stranke, potpuno svjestan i jednog i drugog, predložio sam predsjedništvu je to prihvatilo, da pozovemo gospođu Pusić da prihvati izazov ove kandidature. Ponosna sam što je moja stranka predložila za kandidatkinju za predsjednicu države i ovime prihvaćam kandidaturu za predsjednicu Republike Hrvatske. Hvala vam lijepa.